Evo sami Gospod, braćo i sestre, nam sada javlja iz ovog svetog evanđelja. Idi i kako si vjerovao, neka ti bude. Vjeruju mnogi, vjeruju, ima sociologa religije i opšte sociologa koji tvrde i lično smatram da je veoma tačno to da nema čovjeka koji ne osjeća da postoji Bog. Ali vidite šta Gospod kaže. Idite i kako si vjerovao, neka ti bude i ozdravi sluga njegov toga časa. Kako je njegova vjera bila, možemo čuti na samom početku, smo čuli ovoga evanđelja, jer kaže njemu Gospod, doći ću i iscijelit ću slugu tvoga, a on kaže, nisam dostojan, Gospode, da uđeš u dom moj, nego samo reci riječ i ozdravit će sluga moj. Evo divnoga primjera, kome si sami Gospod divi vjeri toga kapetana. Zamislimo u ambijentu, on je tu okupatorski vojnik koji je došao u sasvim drugu kulturu i religiju i što će biti za, još važno, da je ta vjera koja je bila tada, kako su ljudi jevreji tada vjerovali, bila je zaista još uvijek pravo, potpuno najsavršenije bogosluženje, jer se Hristos tek objavljivao svijetu kao Mesija koji je došao da spase svijet, da uzme grehe svijeta na sebe i da spase svijet i da daruje, kao što smo čuli kod apostola Pavla, da daruje život vječni. Ona rečenica kad kaže plata za grijeh je smrt, a dar je Boži život vječni u Hristu Isusu koji zadobijamo. Tim darom je iscijelio i kapetana i njegovu slugu i kapetana i sve nas iscijeljuje Gospod. I zaista ne samo da je kapetan, ne samo da je evanđelist koji je napisao ovo, zabilježio ovo evanđelje, nego svi oni koji su silinom vjere svoje, koja počiva na dubokom ličnom smirenju, da čovjek ne pridaje osim Bogu ničem drugome značaja, jer jedino je Bog, naš Bog, kome se treba klanjati, koga treba poštovati, zbog čega se treba i bojati da se čovjek ne odvoji od Boga, jer je on taj koji daruje život vječni, a i sebe ne stavljati kao zavjesa samome sebi na idenju ka Hristu. Ali vjera koja je, kaže kako si vjerovao, to je zaista duboka riječ, vjera koja je od Boga otkrivena, koju nam je Gospod Isus Hristos kojom nas je naučio, kojoj nas je naučio, jeste i ona vjera koja zahtjeva od nas da i mi danas budemo svjedoci te vjere. A svjedočit ćemo je ako je pravilno živimo. Jedan od velikih svjedoka vjere Hristove, vjere kapetana ovoga, jeste i sveti otac Vasilije, slava mu i milost, kod koga evo služimo. I zaista nerijetko kad se susretnemo sa ljudima i pokušamo da nešto kažemo, teško je primiti tajnu vjere, teško je povjerovati u to da čovjek, ako i umre, živjeće, a to su također činjenice, ali kad se dotaknemo mi koji sad imamo tu priliku, svi mi, vi koji ovdje dolazite kod svetoga Vasilija, mi koji mu služimo i služimo Bogu, i koji je sluga Boži, da znamo i to dobro, kao i ovaj kapetan, kao i svi oni koji su dali se Bogu na službu, oni su jedino slobodni ljudi koji Bogu služe. I nemaju drugog gospodara. Ko ne služi Bogu, on je rob,
samoga sebe, rob đavola, rob stvari, rob istorije, svega. Jedino čovjek koji se Bogu dao na služenje jeste slobodan od svega što je prolazno, jer Bog je vječan i on postaje savječan svome Gospodu, Gospodu, Gospodu Bogu. Sveti otac Vasilije, dakle, svjedoči svojim djelima toga Boga živoga, vječnoga Boga, i nema skoro čovjeka ovdje od nas, pa čak i oni koji nisu bili, evo mi svjedočimo pišući, potvrđujući, prenoseći svjedočanstva ljudi koji su se dodirnuli njegovoga svetoga tijela, time i samoga Gospoda, koji su se iscijelili od najstrašnijih, najtežih stanja iz kojega nema druge nade osim Boga. I zaista ljudi kad se s time sretnu, sa tim čudima, sa tim svjedočanstvima i potvrdama vjere naše, postaju preobraćeni, postaju, osvećuju svoj život, unose život vječni u sebe i postaju savječni Bogu i počnu da žive crkvenim životom. I to je jedno od najljepših čuda koje sveti Vasilije čini. Ova čuda kad nas iscijeli od neke bolesti, tjelesne ili duševne, ja ponavljam, nije beznačajno, ali nije ni konačno. Jer čovjek ako si danas iscijeli, on će za 10, 15, 50 godina morati po prirodi zakona Božijega da se preseli tijelom privremeno u zemlju do drugog dolaska Hristovoga dušom Gospodu. I nismo završili ništa osim što smo odložili taj čas. Ali onaj ko se iscijelio vjerom, ko je posvjerovao Gospodu, kao ovaj kapetan, taj je doživio pravo iscijeljenje. I taj je riješio vječno pitanje svoga života, to jest, trudit će se da grijeh ne omete plan Boži za njega, a to je da vječno živi sa njim u Carstvu Nebeskom. Neka Gospod Bog i sveti Vasilije svima nama dometne i podari vjere da što bliže budemo ovome kapetanu i drugim evanđelskim primjerima i svetome ocu našem Vasiliju, da bismo zadobili dar Božji života vječnoga, kome neka je slava Gospodu našem u vjekove vjekova. Amin.